Toga dana 1991. godine Vukovar je okupiran od strane Jugoslavenske narodne armije i paravojnih postrojbi. Grad je pretvoren u ruševinu. Malobrojni branitelji 3 su mjeseca herojski branili svoj grad, a život Vukovaraca odvijao se u podrumima bez struje i vode s malim zalihama hrane i lijekova. 18. studenog Vukovar nije pao, on je okupiran. Tisuće Vukovaraca završilo u progonstvu, mnogi su zarobljeni i odvedeni u logore, a sve masovne grobnice još uvijek nisu pronađene. Istoga dana, 18. studenog 1991. počinjen je još jedan zločin. U Ravnim Kotarima, 15 km sjeveroistočno od Zadra, u Škabrnji je počinjen težak zločin. Jugoslavenska narodna armija i paravojne postrojbe toga su dana izvele teskovsko-topnički napad u kojem su žrtve bile malobrojni i slabo naoružani branitelji i civili. Selo je sravnjeno sa zemljom. Muškarci su odvojeni od žene i djece i odvedeni u logore koje mnogi nisu preživjeli. Vukovar i Škabrnja zaslužili su naše poštovanje koje ćemo pokazati današnjim kratkim programom. Pročitat ćemo 2 rada naših učenika. Radovi su nastali nakon posjeta Vukovaru. Martina Ban iz 3. D razreda. Vukovar. U jesen hladnu, miris baruta u zraku, grad pod opsadom, na rubu, u mraku. Vukovar stoji, ne da se slomiti lako, u srcima ljudi svijetli domovine zrakom. Zvoni tišina dok juri zvuk granata, ruševine grada, ali nada nije pala. Branitelji hrabri, bez straha i srama, branili su dom u svoje snove i imena. Ostao je grad u pričama i sjeni, svaka rana priča o tuzi i sjeni. Ali Vukovar živi u srcima svima, simbol slobode što nikad ne gubi sjaja. Bila želja otići u Vukovar kako bih si mogla predočiti razne priče koje sam čula o gradu heroju. Mislim da je naučiti nešto o povijesti i borbi za samostalnost Hrvatske minimum koji možemo pružiti našoj domovini. Naježila sam se gotovo kroz svaki dio grada jer u mojoj glavi žive slike srušenog, golog i ranjenog Vukovara, ali predavnom se našao suncem obasjan grad koji se ponovno izgradio iz temelja. To sunce, nažalost, nije dotaklo cijeli Vukovar. Podrum Vukovarske bolnice, hangar farme ovčara i dno grobova žrtava Domovinskog rata. Neku neodređenu težinu u prsima stvorila su mi mjesta koja su ostavljena netaknuta nakon rata. Poput razorenih fasada kuća od silnih metaka, desno krilo crkve Svetog Filipa i Jakova, razrušene i neobnovljene kuće na mnogim lokacijama. U glavi mi ponekad zasvira instrumentalna verzija pjesme Miroslava Škore Ne dirajte mi ravnicu, koja je svirala u Vukovarskom vodotornju. Ta pjesma povezana sa sjećanjima Vukovara uistinu izaziva suze i jednu veliku tugu. Ta velika ravnica zauvijek će ostati u mojim mislima, kao i priče mnogih hrvatskih branitelja, ali i ubijenih civila. Zelena polja i livade ponovno su izrasle, ali njih nisu zalile kiše, već suze majki. Jedna od tih majki posebno mi kruži mislima, a to je majka Jean-Michel Nicoliera. Ne mogu zamisliti bol koju ona osjeća, ne znajući gdje je zadnje počivao njezin sin. Naš narod pokazao je koliko Hrvatska znači, ali žrtva postignuta time uistinu je prevelika. Hrvatske rane još dugo vremena neće zacijeliti, no kada možda jednog dana zacijele, vjerujem da će ožiljci ostati zauvijek u sjećanju. Sada će nam Klara Crnogaj iz 4. C razreda izvesti 2 pjesme posvećene Vukovaru.
Vas pozivamo da pogledate fotografije koje je u Vukovaru snimila Martina Tubikanec iz 3. B razreda, a u ponedjeljak zapalite svijeću za sve živote kojima je plaćena sloboda lijepe naše. Hvala.